Jer mi jesmo Ne, to u je ropskom jasno, statusu. ali... Evo, ovaj primjer porez na nekretnine. To je tipični primjer našeg ropskog statusa ono, u kojem mi jesmo. Znači, ova kasta odluči da ti jednostavno da porez na tvoju imovinu. Znači, i u biti te razvlastila od tvoje imovine. Znači, ako ti imaš neku kuću, neku zemlju, kao to je formalno tvoje, u hrvatskom ustavu čak lijepo piše kao privatno vlasništvo je neotuđivo, bla, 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 nešto te nekakve lijepe priče. Da. Ali ako ti ne platiš porez na svoje privatno vlasništvo koje je neotuđivo, odmah će ti biti otuđeno. Piše, čini mi se da je dom nepovrediv, pa Da. ne vidim baš da to je poštu pretjerano. Znači, to su šuplje fraze. Realno stanje je da smo mi u statusu roba, a pogotovo, to je ta vidljiva, vrlo vidljiva strana našeg stanja, realno da nas se drži kao robove i da su ljudi na neki način to i prihvatili biti, je pitanje slobode posjedovanja oružja. Znači, ako ti si slobodan čovjek, ti bi trebao imati pravo na samoobranu, pravo na oružje. Jedino ako se na neke načine pokaže da nisi odgovoran, da znači, ne vladaš samim sobom i tako dalje, onda se to pravo može uskratiti. Ali, znači, to se onda pravo uskraćuje, a ne da ja to pravo moram tražiti kao što je sada nekakvim ekstra dozvolama koje je praktički nemoguće dobiti, nego da se pravo na upotrebu sile monopolizira u rukama političke te vladajuće garniture. Dobro, mi pričamo pravo za posjedovanje oružja, a paralelno gubimo i pravo na posjedovanje nekretnine, recimo. Znači. Pa to je povezano. Znači, da bi se moglo ovo ovako lagano raditi, otimanje nekretnina, prvo je trebalo razoružati ljude. Ali razoružati u prvom momentu mentalno, znači duhovno, intelektualno. Znači da čovjek prihvate 90 i više posto hrvatskog društva, potpuno normalno prihvaća ovu paradigmu da oružje treba biti strogo kontrolirano, što manje i tako dalje. Uopće ne razmišljaju da je to u funkciji njihovog porobljavanja. Jer zbog čega bi vlast, ti koji imaju vlast, koji imaju moć, imali monopol, ekskluzivni monopol na upotrebu sile? Što su oni nešto ekstra moralno ili ne znam, bilo koji drugi način podobni od nas ostalih koji nemamo pravo na oružje, a oni imaju. I oni nisu upitni da posjeduju oružje. Kao, eto, on je završio, on je policajac, pa on može s oružjem raditi što hoće, a ti, ako ti imaš oružje, ti si odmah potencijalno, opasan. Da te moram prekinuti. Nacrt poreza na nekretnine, prisilna naplata poreza na nekretnine, članak 52 kaže, slušaj sad ovo mi je jedan, ovo se moram isprintati i okviriti koju ću na zid da se smijem svaki dan. Nadležno tijelo dužno je prije nastupa zastare za iznos neplaćenog duga poreza na nekretnine, prije nastupa zastare upisati založno pravo na nekretnini. Znači, dva puta je čak ponovljeno prije nastupa zastare, što za ove glupe aparačike u birokratskom sustavu, da slučaj ne bi zaboravilo da to treba napraviti. Sigurno je sigurno. Da, jer to je taj konačni cilj, konačni plan da se stvori svijet gdje 99% ljudi su robovi, obespravljeni bez igdje ičega, bez nekretnina, bez prava na obranu, bez ikakvih prava, robovi,